Kako održavati zdravo srce? Tri važna ključa za održavanje zdravog srca su zdrava hrana, vježbanja i upravljanje stresom. Imajući zdravo srce može pomoći u sprečavanju srčanog udara i drugih kardiovaskularnih problema. Uključivanje ovih zdravih strategija u vaš život može vam dati dobro zdravlje srca. Zdrava prehrana prvi je korak u zdravom srcu. Zdrava zdrava hrana obično je ista kao cjelovita ili prirodna hrana. Ove namirnice uključuju voće, povrće i nemasno meso. Riba može biti korisna i za srce. Cjelovite žitarice također bi trebale biti uključene u zdravu prehranu srca. Konzumiranje tih namirnica treba biti trajna promjena načina života, a ne privremeno rješenje. Važno je jesti pravu hranu ali jednako je važno jesti pravu količinu hrane. Veličina pakiranja obično se mjeri i označava na ambalaži hrane. Cijelovite namirnice koje nisu označene treba jesti umjereno. Vaš liječnik može raspravljati o dijelovima i dnevnom unosu kalorija, jer svaka osoba ima različite prehrambene potrebe. Vježbanje je jednako važno kao i zdravo jelo za održavanje zdravog srca. Kardio vježbe mogu biti najkorisnije za zdravo srce. Umjereno vježbanje treba obaviti nekoliko dana u tjednu i najmanje 30 do 60 minuta po sesiji. Prije svakog novog režima vježbanja morate dobiti odobrenje liječnika. Vježbe za zdravo srce mogu uključivati odlazak u teretanu i korištenje strojeva ili pronalaženje načina da budete aktivni kod kuće. Hodanje je jedna od najboljih vježbi i može se obaviti bilo gdje. Rad s partnerom će također pomoći u održavanju vaše vježbe na redovnoj osnovi. Umjerena tijelo vježba ima mnoge prednosti. Može sniziti krvni tlak i ojačati kardiovaskularni sustav. Vježba također može pomoći u održavanju idealne težine održavanje zdrave tjelesne težine također će pomoći u smanjanju rizika od zatajenja srca. Stres, tjeskoba ili depresija mogu doprinijeti srčanim bolestima. Da biste održali zdravo srce, izbjegavajte pušiti duhanske proizvode ili piti alkohol. Ove navike često se osjećaju kao da smanjuju stres, ali zapravo povećavaju rizik od zatajenja srca. Postoje zdravi načini za upravljanje stresom. Zdrava prehrana i tijelovježba pomoći će u suočavanju sa svakodnevnim stresom. Meditacija također može biti opuštajuća i pomoći u upravljanju stresom. Ako doživljavate ekstremni stres, tjeskobu ili depresiju, trebate se posavjetovati sa svojim liječnikom o mogućim terapijskim rješenjima. Smanjenje stresa može pomoći u sprečavanju zatajenja srca.